Well, your mama kept you and your daddy left you, and I should have done you just the same, but I came to love you. Am I gonna bleed any old time you keep me waiting, waiting, waiting? Oh, I got a love that keeps me waiting. Oh, I got a love that keeps me waiting. I'm a lonely boy. I'm a lonely boy. Oh, I got a love that keeps me waiting. Za razliku od Ane i Danijela koji su imali svoj bend i Danijel je pjevao u Klapi i Ana je bila u Putokazima, imaju svoje autorske pjesme, imali su bend s kojim su nastupali. Ti si se za pjevanje odlučio prije 3 godine. Da, počeo sam svirati gitaru prije otprilike 5 i s vremenom malo mi je to... Znači, 20 godina si počeo baš se interesirati za glazbu. Što ti je prije bilo važno i što si želio prije tih 20 godina imati? Prije toga sam skateao jedno 6 i onda sam bio jednom pao i malo sam prst presjekao, ruka mi je malo isto napukla i morao sam napraviti neku pauzu i eto, gitara mi je bila pri ruci. Otac mi je pokazao neke osnovne akorde i dalje sam sve sam. Kako gledaju u Slavonskom Brodu, ti si iz Slavonskog Broda, na poznate, na uspješne ljude s televizije? Pa šta ja znam, mislim, meni sve skupa mi je malo smiješno, više me u Zagrebu ljudi zaustave nego doma, jer doma sam domaći, jel, svi me znaju. I... Sa kolodvora? Da. Željezničkog kolodvora. Tako je. Tamo je počela tvoja glazbena karijera. Da. Prije svog nastupa u natjecanju The Voice, kada si došao do našeg studija, bio si baš nemiran, odnosno malo si bio nervozan, premda si to skrivao nekakvom mirnoćom, no nije li zapravo malo, recimo, nezgodnije doći na kolodvor, uzeti gitaru, tamo te svi znaju i početi pjevati, nego... Ne, to je obično bilo kasno navečer, tako da... Više nije bilo vlakova, misliš? Nije bilo vlakova. Vozni red je bio gotov za taj dan. Da. Čekaj, došao si na kolodvor u koliko sati navečer onda? Pa, uglavnom je to poslije 9, recimo. I za 21? Tako je. Iz kojeg razloga baš kolodvor? Zbog akustike? Pa prvo, znači, doma nisam baš bio siguran u svoj glas, pa nisam doma htio pjevati da ne uznemiravam ukućane, nije im se baš to svidjelo. Bila je zima, a na kolodvoru je uvijek bilo toplo i da, akustika je fantastična. Ja kažem, ako budem snimao neki album, morat ću to tamo snimat, morat ćemo okupirati kolodvor. Da, dobro ovako zvuči za video, a vjerojatno i za audio priču. Ali koja je bila ta pjesma u tvom životu koja je bila, ajmo reći, lagani pokretač, da si ti rekao, dobro, gitaru mi je tata pokazao te osnovne stvari, pa sad sviram, pa nešto pjevušim, sad ću ja fino na kolodvor. I što si prvo odsvirao? Prvo ikad. Jedna klasična pjesma, u biti Romanza de Amor, najjednostavnija, to mi je otac pokazao prvi dan uz te neke osnovne akorde, ali šta me baš natjeralo, Metallica, Nothing Else Matters, mislim da sam uz nju baš naučio sve prvi solo, prvo prebiranje, tako. Dobro. Nešto prvo ozbiljnije. Ali kada se pročulo tvojim brodom da ti pjevaš na kolodvoru? To se nije moglo dugo skrivati. Ti si mogao dolaziti za 21 sat, znaš, ali netko je to ipak čuo. Da, pa mislim, ne znam, nisam baš bio u nekom kontaktu općenito s glazbenicima prije Voice-a, tako da ne znam, zbilja nisam, ne pratim šta se događa izvan svog svijeta. Ma to me i zanima, tko je u Slavonskom Brodu prvi rekao, si čuo onog Egona iza 9 pjeva? Ne znam, nemam pojma. Ne znaš, jel? Ne. Ovako su znali ljudi prilaziti random, ali... Počeli su dolaziti na tvoje nastupe? Ne znam, možda je bilo i takvih. Sada se dosta ljudi javlja, želi doći slušati to, ali ja bih ipak da to ostane među nama prijateljima koji smo tamo. A kakva je glazbena scena u Slavonskom Brodu? Pa ima dobrih bendova.
kažem, ja osobno ne krećem se baš u tim krugovima previše, pa ali da, ok, stalno su neke svirke. Vratimo se još malo na taj tvoj nastup kada je bio prvi live. Tada si rekao da puno toga ovisi što ćeš dalje baš od tog samog nastupa. Dakle, nisi baš bio siguran hoćeš li nastaviti baviti se pjevanjem. Je li ovaj dolazak u Music Pub potvrda da hoćeš? Pa mislim, ovo sada je iznimka velika zbog vas, jel? A ne znam zbilja, ne znam što želim dalje. Želim pjevat u svakom slučaju, sad hoće li to biti samo za mene i publiku na kolodvoru, nisam još siguran. Rekao si sam da si pjevao na kolodvoru zato jer nisi se usudio pred svojima kod kuće pjevat, nisi imao hrabrost. Da. Koji su bili onda njihovi komentari nakon nastupa u Voice-u? Pa, šta da kažem, familija, moraju me podržati. A ne moraju, vidiš da si ti si mislio da to neće oni pohvaliti pa si počeo na kolodvoru. Da, mislim i napredak kroz ove 3 godine je bio velik, tako da pretpostavljam da im više ne bi smetalo da pjevam doma. Sad te čak možda i malo traže da im nešto pjevaš ili još nije ta faza? Nije još, ali doće, možda ako naučim nešto domaće. Žaki čak rekao je preporuku kada je gostovao ovdje kod nas u emisiji da si ti baš čovjek za London, to je i tebi rekao? Da, slažem se, sviđa mi se i lifestyle tamo i jezik naravno i vidim se tamo, da. Da, meni je samo čudno ako si za London, zašto nisi za Hrvatsku, mislim. Ne znam. Zašto nisi u polufinalu, ali dobro. Da, to mi nekako baš se ne uklapa. Film away through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, but that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. I tried carrying the weight of the world, but I only have 2 hands. I hope I get the chance to travel the world, and I don't have any plans. I wish that I could stay forever this young, and not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. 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 I didn't know I was lost.